Mala poljoprivredna gospodarstva se, kako izvješće navodi, danas nalaze pod demografskim, tržišnim i tehnološkim pritiskom. Međutim, one imaju važnu društvenu, ekološku i kulturnu ulogu, te je njihova održivost u interesu svih nas. Osobno dolazim iz zemlje u kojoj je iznimno veliki broj malih poljoprivrednih gospodarstava. Negativni trendovi osobito pogađaju kraj iz kojeg dolazim, Slavoniju, gdje je broj obiteljskih poljoprivrednih gospodarstava opada za 10% godišnje. Istovremeno to su područja Hrvatske koje najviše pogađa depopulacija. Zajednička poljoprivredna politika mora biti osjetljiva na potrebe malih poljoprivrednika jer je čak 72% poljoprivrednih gospodarstava u Europskoj uniji manje od 2 hektara. Zato pozdravljam ovaj prijedlog koji poziva na prijeko potrebne mjere za očuvanje hrvatskog i europskog sela, poput poticajnih mjera za udruženje malih poljoprivrednika te pakete povoljnog kreditiranja poljoprivrednika. Hvala. I voted against this report because the general tone of the report indicates further sources of funding will be needed, either from the CAP or the wider EU budget. Given that the CAP has recently been reformed and that we have cut budgets across the board to meet the realities